Idemo u život do Washingtona, ondje je naš Ivica Puljić. Ivice, Kreml je uputio poruku Washingtonu da ne poduzima mjere odmazde protiv ruskih medija. Kakve su prve reakcije u Sjedinjenim Državama? Ovo je naime prvi strani novinar pritvoren od početka ruske agresije na Ukrajinu. Što kažu u medijskim institucijama? Pa mislim da mediji imaju jednu jedinu rečenicu koja bi mogla biti jedinstvena. Ona glasi: Grešković je još jedan od talaca Putinovog kriminalnog režima. Naravno da su svi skočili u obranu kolege kojih sam ja znao viđati na nekim preskonferencijama u State Departmentu ili Bijeloj kući. Dakle, to je čovjek koji se bavi dugo novinarstvom i oni koji ga bolje poznaju kažu nema nikakvih izgleda da on radio ili bio špijun. Vjerojatno se radi o jednom političkom uhićenju, smatraju mnogi američki zakonodavci u kongresu koji su se oglasili, koji su rekli da vjerojatno Rusi hoće da imaju jednog taoca da bi ga mogli razmijeniti za nekog svog pravog špijuna. S druge strane je vrlo zanimljivo da se još nisu oglasili ni Bijela kuća ni State Department koji su znali, to nam je jedino rečeno novinarima, za cijeli ovaj slučaj prije nego što je objavljen u javnosti, tako da se očigledno je, vrlo očigledno, mnogo toga odvija iza zatvorenih vrata, pokušava se doći do nekih odgovora što i kako dalje, jer on treba ostati, barem prema ovim preliminarnim informacijama, u zatvoru do 29. svibnja, a ako se dokaže, na ruskom sudu naravno, da je špionirao, može dobiti kaznu zatvora do 20 godina. Dakle, vrlo jedna ozbiljna situacija po našeg kolegu. A isto tako treba kazati da ovdje ruski mediji imaju prostora koliko god žele, nitko ih ne brani, nemaju nikakvih zabrana, da jednostavno mogu emitirati i reći što god hoće. I to je ta ogromna razlika između američkog slobodnog društva i jedne medijske sredine koja je profesionalna i onoga što se događa u Rusiji. Podsjećam da je prošle godine Vladimir Putin donio jedan zakon o sputavanju medija, u što se vjerojatno uklapa i sve ovo što se sada događa. Ovo je prvo inače uhićenje od strane Rusa, jednog američkog novinara, od 1986. godine, jednog novinara koji je bio kasnije razmijenjen. Ovdje isto tako ima razmišljanja da je ovo, dakle, još jedno kažem, političko uhićenje, da će slučaj vjerojatno biti riješen ne po zakonskim pravilima, nego diplomatskim putem. Podsjećam, prije nekoliko dana je objavljen u Americi opet uhićen čovjek koji se predstavljao kao Viktor Miller Ferreira, kao Brazilac koji je došao studirati na prestižni američki fakultet za vanjsku politiku Johns Hopkins ovdje u Washingtonu. Na kraju se otkrilo da je riječ o Rusu, njegovo ime je Sergej Čerkasov i da je proveo gotovo jedno desetljeće stvarajući tu fiktivnu osobu da je on Brazilac i moguće je da će možda biti neka razmjena između Sjedinjenih Država ili Rusije. U svakom slučaju, ovo je još jedan udarac što se događa s kolegama iz Wall Street Journala po medije i još jedan udarac za i ruske medije, naravno, ali i za svjetske. I treba kazati da je on i vjerojatno žrtva ratne ruske cenzure. Ivice, hvala lijepa za sve ove informacije iz Washingtona.